imosam ribu, nešto što metam, jedan lijepog dana ovdje vetar, imao sam kolo, jedan lijep kolo, lijepog dana ovdje ođe volo, imao sam stan, jedan velik stan, odšao gan, zapalim sten, ali imao še sve nektar od breskve, od naranđe, od grobnice. Ja sam zanimio nektar, to je prirodno, zar ne? Vace, daj nešto pijem. Šta? Sve jedno. Nektar. Ipak nije sve jedno.